Kako postoji, ja sam sa tim projekom što ste nabili i održivo turizma s ustrovo je 6-7 godina, kad sam ih tek, odnosno već što je brzo, na kongresu Svjetske turističke organizacije u Ateni i svi su počeli govoriti o održivosti, o održivom turizmu, sportskom turizmu i što je to održivo. No i samo jedan rekao, to je jednosmjerna ulica, više nema nazad. Kad se uđe taj smjer, povratka više nema, i onda se malo polako počelo kutko odmotavati da nije samo održivost da moramo primiti za klimatske promjene. Moramo biti održivi u financijskom pogledu. Memorial i tekako radi naprijed što se to djela tiče da budu održivi i sami održivi. Održivost se očitava i u zadovoljstvu domaćeg stanovništva. Da se ne događa situacija da održava nekako natjecanje, bilo projekta i memorial, i da je onda, ne znam, tri dana grad u kolapsu, prometno. Tu više nema nikakve održivosti. Od nezadovoljstva lokalnog stanovništva, to se naravno podrazumijeva i za turizam općenito, ne samo za sportski turizam. Znači li to sve, ako da neće stanovnici nisu zadovoljni. Radi to je tri dana, mislim tako radi na Žekovićevi memorial za domaće stanovništvo, za djecu, da vide sve sportske uzore i da se i oni uključuju u sport. Tako da s tog pogleda imate kako to kako postoji održivi turizam, održivi sportski turizam. Na netom završenju olimpijskim igrama, ali danas završavaju paralimpijske igre, samo jedan objekt je izgrađen za potrebu olimpijskih igara. To je bio vodeni sportove dio i to samo za prvi tjedan. Kasnije su oni prešli u montažu praktički objekt koji postojeći u jednu sportsku dvoranu koju koriste, inače za sportska događanja. Dosta toga je bilo to što se i memorial održava na povijesti znamenitosti na Pariza, gdje su stavljali montažnu kupinu, to je počelo od Bombona 2012. I jednostavno više nije financijsko održivo da se gradi toliki broj objekata sa svjetskom povijesti i olimpijskih igara u Ateni koje su dovele praktički držku na rub propasti.